Iznimno je velika važnost i uloga medicinskih sestara i tehničara, posebice medicinskih sestara i tehničara onkološkog smjera u skrbi pacijenata oboljelih od zloćudnih bolesti. Ono što sam kao pročelnik Zavoda za ginekološku onkologiju uvijek inzistirao, da medicinska sestra bude dio onkološkog tima, kako u procesu dijagnostike zloćudne bolesti, tako i u procesu liječenja i primjene svih vidova adjuvantnih oblika liječenja onkološkog pacijenta. Naime, što je važno naglasiti i istaknuti njihovu ulogu? I čini mi se da je ona malo, neću reći zapostavljena, nego nije onoliko gratificirana koliko bi zapravo trebala biti u hrvatskom zdravstvu. A ona se ogleda i očituje u tome da su medicinske sestre značajno dulje u doticaju sa onkološkim pacijentima nego primjerice liječnici, kiruzi, operateri. I ono što sam se uvjerio nebrojeno puta kao ginekolog-onkolog, da su medicinske sestre itekako dale i davale i daju golemi obol, primjerice nakon kirurškog zahvata, nakon primjerice prve pacijentice, ja bi se sa svojim timom vratio u salu i nastavio operirati drugu pacijenticu. A medicinske onkološke sestre su ostajale uz bolestinsku postelju sa dotičnim pacijentom, pacijenticom, i ukoliko bi se primjerice dogodila komplikacija u takozvanom ranom postoperacijskom tijeku ili kasnije u takozvanom postoperacijskom kasnom tijeku, educirane medicinske sestre bi pravodobno nas alarmirale, obavijestile, i ukoliko se i dogodila komplikacija, mi bismo je primjerice pravodobno riješili. Znači, Hrvatska liga protiv raka sa ovim našim pozivom naših medicinskih sestara, želimo ih osnažiti na jedan način, dati im ono uistinu pravo mjesto koje im pripada, a posebice u ovom svjetlu usvojenog nacionalnog strateškog okvira protiv raka, gdje smo i napisali, i što je jako bitno, da su potrebni multidisciplinarni timovi, konzilijarni timovi koji će na jedan način dati pravi oblik u individualnom pristupu svakom onkološkom pacijentu. Znači, u tom multidisciplinarnom timu uvijek treba biti medicinska onkološka sestra ili tehničar onkološkog smjera. Evo, toliko.